Sad ovo spuštanje Mioća na poziciju zadnjeg veznog ti opet dalo dio stabilnosti, izgubio si gore, da im da protočnost, da ta lopta kvalitetnije prelazi sa njihove polovice na suparničku. Javi se tu zadržao ko ključni problem koliko lopta brzo i kvalitetno prelazi sa svoje na suparničku polovicu. Nastavno na ovo što je Miho govorio o tom protoku lopte, ti ako pogledaš statistiku, Slavim Belupo je najgora momčad po postatku točnih davanja u završnu trećinu. I to je ono gdje si ti u prvom dijelu sezone gdje ti je nedostao taj playmaker i gdje sada jako puno ovisiš o Lepenjici i kako će on nastupiti. Mislim, Lepenjica, neke od ovih utakmica on nije igrao, ali čak i te utakmice u kojima igra ima problema da se nametne u svaku utakmicu. Nema taj kontinuitet, ali on je po meni jedina tehnička snaga u toj organizaciji igre u veznoj liniji.